Sinoć je elitu zauvek napustila Dragana Jeremić. Ona je bila nominovana sa Adamom Đoganijem i Nikolom Jovanovićem predsjednikom. Nakon što je napustili manje, ona je gostovala u studiju kod voditeljke Ane Radulović, gde je napisala pismo u kojem je imenovala novog vođu. To pismo je upravo stiglo u Belu kuću, a Anita Stanojlović je pročitala pismo takmičarima. Draga elito, hvala na svemu, želim vam sve najbolje. Novi vođa je Bojana, glasilo je pismo. Pozdrav za Draganu. Drago mi je što sam vođa i što ću vam pokazati kako se vodi, kako se govore stvari u lice svima. Svi ćete dobiti mišljenje od mene isto i nadograđeno. Danas na podjeli budžeta 3:1, rekla je Bojana.